Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Gledate vijesti Posavske televizije. U Brčkom se danas razgovaralo o predrasudama, govoru mržnje i diskriminaciji. Okupili smo se danas oko jednog događaja, odnosno okruglog stola, vezano za prevenciju incidenata koji su prouzrokovani iz predrasuda, govora mržnje i svih drugih oblika diskriminacije, koji, nažalost, postoje u Brčkom distriktu, postoje u Bosni i Hercegovini, a postoje i u civilizovanim i bogatim zemljama Evrope. Danas smo na okruglom stolu predvidjeli prisustvo nevladinih organizacija, institucija, a na prvom mjestu Komisije za zaštitu ljudskih prava Skupštine Brčkog distrikta, koja sa kancelarijom OSCE-a, odnosno misijom OSCE-a u Bosni i Hercegovini, ovdje je danas i domaćin. Imaćemo prezentaciju o pojavama diskriminacije, znači predrasuda i govora mržnje, kao nečemu o čemu mi slušamo svaki dan, a ne znamo dovoljno ni šta to znači teoretski, ni koje probleme, odnosno incidente i koje patnje može nanijeti nekome. A pošto je to briga i Komisije za zaštitu ljudskih prava Brčkog distrikta, mi smo ovu temu danas odabrali, znači kao jednu edukaciju za predstavnike institucija i jednu vrstu koordinacije između nevladinog sektora, koja ovdje ima značajnu ulogu, Skupštinske komisije i predstavnike institucija. Znači, danas smo suorganizatori ovog okruglog stola na kojem ćemo razgovarati o pitanjima koja se odnose na prevenciju i borbu protiv govora mržnje, incidenata i krivičnih dijela počinjenih iz mržnje i pitanjima koja se odnose na borbu protiv diskriminacije. Ovo su sve fenomeni, odnosno pojave koje nisu karakteristične samo za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, u našem kontekstu, kontekstu društva koje se još uvijek suočava sa veoma teškim problemima iz prošlog rata, u kontekstu teške ekonomske i socijalne situacije sa kojom su suočeni građani Bosne i Hercegovine, ova pitanja zaslužuju posebnu pažnju. Svjedoci smo također i uloge medija, uloge politike, odnosno političara, činjenica koje se dešavaju u zemljama u našem okruženju, na globalnom planu. To sve utječe na jednu, da kažemo, i ekonomsku i političku situaciju i klimu u Bosni i Hercegovini. Ta klima ne pogoduje, da kažemo, ni prevenciji, ni suzbijanju govora mržnje, odnosno diskriminacije. I zbog toga smatramo da je ovakav okrugli sto, odnosno ova uloga dijaloga, komunikacije između civilnog društva, skupštinskih predstavnika, predstavnika izvršne vlasti, ključna u razumijevanju tolerancije, u pronalaženju modaliteta na koji način u zajednici ostvariti tu suradnju, na koji način u zajednici graditi pozitivne modele, pozitivne prakse, da bi nam svima bilo bolje i da bi svi građani živjeli kvalitetnije. Kroz prethodni rad mi smo imali dosta aktivnosti u kojim je 11 organizacija u grupi mreže promoviši pozitivno obavljala u našem gradu i također smo imali veliku saradnju sa drugim gradovima u Bosni i Hercegovini gdje postoje mreže ispred OSCE-a. Također imamo veoma dobru saradnju sa našim vlastima ovdje, sa vladom Brčkog distrikta, s kojima također surađujemo i rješavamo problematike u našem gradu. U organizaciji Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske održana je radionica za predstavnike odgojno-obrazovnih ustanova. Pozvani smo na ovu edukaciju ispred Središnjeg ureda za Hrvate kako bismo ojačali naše kompetencije svih škola koje realiziraju nastavni plan i program na hrvatskom jeziku, kako bismo se upoznali sa projekt managementom, a između ostalog i sa mogućnosti razmjene projekata ideja preko e-twinninga. Naše znanje ćemo današnjom edukacijom apsolutno produbiti i vjerujem, budući da su ovdje svi ravnatelji i nastavnici iz svih škola u kojima se realizira nastava na hrvatskom jeziku, da ćemo se bliže upoznati i svakako stvoriti predispozicije za daljnju suradnju.
Prvi put sam na ovakvoj edukaciji i upoznajem se tek sa e-twinningom Erasmus Plus projektom. U pisanju projekata imala sam nekakvih iskustava, ali mislim da će mi ovo jako pomoći da pridonesem i razvijem pisanje projekata i dalje i naravno da u školi što više privedemo tu praksu realnosti. Pa evo, mi smo pisali njima nekakve projekte, oni su nam odobrili određena financijska sredstva, nastavit ćemo im pisati i dalje i zahvaljujemo im se na dosadašnjim novcima koji su nam dali sredstvima i nadamo se daljnjoj suradnji. Evo, u ovom kontekstu smo zapravo se evo, danas i bavili temom upravljanja projektima, što smatramo izuzetno važnim za unapređenje evo, upravo nekakvih vještina usmjeravanja odgojno-obrazovnog rada i šireg djelovanja u zajednici kroz metode, vještine, tehnike koje ovdje su kolege usvojili. Ono što svakako nas veseli je visoka motiviranost polaznika, naravno u zahvalu ovoga državnom uredu na uopće i osvješćavanju potrebe ovakvog načina promišljanja. Upravljanje projektima kao jedna od ključnih kompetencija vezana uz poduzetnost, povećanje konkurentnosti, mobilnosti na tržištu rada, održivom povratku Hrvata i jačanju kapaciteta za aktivno djelovanje u zajednici. Projektni način promišljanja djeluje i utječe na puno aspekata življenja i rada. Dakle, tu je prvo važno i djelovati proaktivno i djelovati u kontekstu razvijanja i komunikacijskih vještina, upravljanja stresom, nošenja sa neuspjehom, dakle sve ono što treba svima nama, to sad više nije vezano uz određen prostor, tu svi jednostavno moramo na sebi raditi kako bi bili konkurenti na tržištu rada i mobilni, bez obzira da li se radi u kontekstu određene regije ili šire. Evo, znači, Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske uz potporu koordinacije ministara županija gdje se nastava odvija na hrvatskom jeziku pokrenuo je ovaj projekt gdje ćemo kroz radionice nastojimo odgojno obrazovne ustanove koje djeluju ovdje, znači i ravnatelje i profesore i nastavno osoblje i učenike osposobiti da u budućnosti, ne samo u budućnosti nego već danas, mogu sami smišljati projekte, sami ih realizirati, naravno uz potporu i našeg ureda, a naravno i kroz ovaj program Erasmus Plus. U prostorijama 11. osnovne škole Zovik danas je upriličena radionica izrade adventskih vijenaca. Evo, naša škola je ove godine organizirala akciju pravljenja adventskih vijenaca. Prvenstveno nam je cilj bio prikupiti sredstva za organizaciju ekskurzija i za nabavku određenih nastavnih pomagala. I evo, ono što smo se iznenadili jeste tom angažiranošću i zainteresiranošću učenika. Naravno, njihovu kreativnost nismo sumnjali, ali smo se iznenadili tom njihovom aktivnošću i zainteresiranošću i baš su se dosta uključili u izradu ovih adventskih vijenaca. Uključili su se naravno i roditelji i evo, ćemo adventske vijence prodavati u nedjelju poslije velike mise u Župnoj crkvi u Zoviku, u Boću i u Brčku. Pa i ove godine imali smo raznoraznih ideja, uključili su se većinom učenici starijih razreda kako bi napravili što veći broj ovih adventskih vijenaca. Pa većinom učenici, pošto oni svakakve ukraze stavljaju i imaju ti neke maštovitije, tako reći, ideje. Pa najviše bi da platimo ekskurziju, pošto deveti razred ove godine ide, tako reći, na skupu ekskurziju, pa zbog toga evo, važni su ti adventski vijenci kako bi radi toga skupili što veći broj novca. Pa da, evo, trudimo se da im pomognemo koliko god smo u mogućnosti, s obzirom jel ipak da mame imaju kod kuće previše obaveza. Pa eto, kad zatreba, onak smo tu, pomognemo i to je to. Pa evo, ako bude bilo potrebno, tu smo, a mislim da će tu uskočiti ove druge mame koje evo, danas nisu bile u mogućnosti doći, znači da će one prodavati ove vijence koje mi danas napravimo. Pa evo, rodila se ideja među nastavnicima kao i među učenicima da ove godine pokušamo, odnosno da odradimo taj dio pravljenja adventskih vijenaca. S tom konstatacijom i željom da što više učestvuju učenici kao i roditelji, a sav novac, prihod znači od tih vijenaca će ići učenicima za jednodnevne i višednevne ekskurzije. Još bih želio napomenuti, odnosno naravno zahvaliti se svim učenicima, nastavnicima kao i roditeljima koji su dali podršku i svom radu. Htio bih se zahvaliti gospodinu
Dujakoviću, Miroslavu Dujakoviću iz Odžaka i njegovoj firmi DD Komerc Odžak, koji nam je donirao preko 400 svijeća za ovaj adventski. Još ovom prigodom puno zahvaljujem. U Brčkom je danas održana konferencija na temu povijesni razvoj unutar Europske unije. First of all, I am very glad that I'll be again in my beloved Brčko. The today item, a topic of the conference is historic developments within the European Union. That is that first of all we make a retrospective in the history of the European Union, and then we shall come in the today's problems. Znači današnja tema je istorijski razvoj unutar Europske unije. On će da priča o nekim počecima unutar ovog razvoja pa sve do današnjeg razvoja. Znači, i ponovo ponavlja da je veoma mu je drago što je ponovo u svom voljenom Brčkom. We have organized one conference per month on European issues. The next conference most probably will be the Brexit or the balance between amongst European institutions. Svakog mjeseca ću da održavam po jednu konferenciju. Sljedeća tema će da bude o Brexitu, sljedeća o nekim balansima između Europskih unija. The lectures are given in an academic form, that is not in the form of university courses. So it is a free exchange of views. EPLO is an academic, not political, international organization, and in this framework we exchange freely our views. Ovo je znači akademski program, ovo nije ni jedna politička organizacija, sve se znači svodi na međunarodnu saradnju. Na kraju akademske godine svi koji budu učestvovali će dobiti certifikat o pohađanju. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.